bavio si se i Ivanom Hodak, stravičnim ubojstvom mlade žene. Tu, pretpostavljam, cijela Hrvatska, kažeš, plače. Pa ja mislim da evo za par dana ide ta emisija, pa će ljudi vidjeti, dakle, jako je emotivno i jako je potresno slušati njezine roditelje, njezine prijatelje. Ali to je jedan od najspecifičnijih slučajeva u povijesti Hrvatske, zato što 90, rekao bih, i 5% ljudi u Hrvatskoj misle da nju nije ubio šlogar. To su one teorije urota koje su kod nas jako popularne. Da, oni misle, mislim svi, više od 90% ljudi misle da nije šlogar, jer on je kao bio, ne kao, on je bio klošar, beskućnik koji je spao u sjeniku u Zaprešiću i stvarno je malo čudno kad kažeš da on ubio. Međutim, policajci, ljudi koji su vodili istragu, uvjeravaju me da je od 10-10, dakle da je od 10 ključnih dokaza, svih 10 pokazalo da je šlogar taj koji ubojica. Ali mislim, to je jedna toliko stravična priča. Ona je kćer jedinica, diplomirana pravnica, nije muhu zgazila u životu, to je dijete 26 godina. I ubijena je u 12 sati u centru u Zagrebu, u svom haustoru. Njezina mama je bila u stanu, njezina mama je istrčala iz stana, pokušavala živjeti. Tako da je grozna jedna priča. I vjerujem da donosimo neke zanimljive detalje koji će ljudima, sigurno sam, biti interesantni. Ali mi je drago da podsjetimo na takve slučajeve, jer to je bilo prije 15 godina, nije to Arijana bilo prije 250 godina. To je bilo, ajmo reći, nedavno. Ali? I da ljudi ipak vide što se događa u ovoj zemlji.